Nitko nije sanjao o budućnosti u kojoj će pojedini ljudi imati težinu od nekoliko stotina kilograma i neće moći hodati godinama jer su pretili. Nažalost, mi živimo tu budućnost. Zahvaljujući uspješnoj industriji brze hrane i krajnjem neznanju o fitnessu, pretilost postaje raširenija nego ikad. U nastavku možete pogledati tko su najdeblji ljudi na svijetu. Ostat ćete šokirani. Na prvom mjestu, kao što možete vidjeti, riječ je o Amerikanki pod imenom Carol Ann Jagger, koja je rođena 1960. i nažalost preminula je 1994. godine. Naime, ona je prema podacima bila najteža žena ikad zabilježena i jedna od najtežih pretilih osoba u povijesti. Prema dostupnim informacijama, njena najveća težina je bila čak 727 kg. Dobro ste čuli, 727 kg. Skoro jedna tona. To je ono, za ne povjerovati. Čak je časopis Bizarre izvijestio da se procjenjuje da je bila široka više od 1,5 metara. Iako naravno to nisu potvrdili njeni liječnici ili članovi obitelji, naime čak je jedanput uspjela proći kroz svoja posebno napravljena ulazna vrata, koja su čak bila široka 1,2 metra. Na drugom mjestu ove liste je definitivno John Brower Minuch, koji je rođen 1941. te je preminuo 1983. Naime, riječ je o Amerikancu koji je prema dostupnim informacijama bio najteži zabilježeni čovjek u povijesti, te je težio otprilike 650 kg. Da, 650 kg. Prema podacima, on je bio vlasnik taksi tvrtke i u principu i sam je radio kao taksi vozač. Nakon nekog vremena kada je odlučio da smršavi, krenuo je sa dijetom na preporuka liječnika. Međutim, nakon nekog vremena nešto je krenulo po zlu i bio je prikovan za krevet 3 tjedna. Te je nakon toga odlučio otići u bolnicu 1978. godine. Međutim, da bi došao u bolnicu, bilo je potrebno pozvati više od 10 vatrogasaca da ga prevezu. I čak je uspješno smršavio u bolnici i čim je izašao iz bolnice, nažalost, vratio se starim navikama, gdje je nakon toga, nakon nekoliko godina i preminuo. Na trećem mjestu je Manuel Uribe Garza, koji je rođen 1965. te je preminuo 2014. Naime, riječ je o Meksikancu, koji je bio isto pre debeo. I prema popisu najdebljih ili najtežih ljudi je bio na trećem mjestu. Čak je dosegao maksimalnu težinu od 600 kg. I nakon što nije mogao ustati iz kreveta u 2002. godini, krenuo je sa dijetom, gdje je čak izgubio 230 kg, više od 1/3 svoje tjelesne žine, uz pomoć naravno liječnika i nutricionista, sve do 2008. godine. Međutim, preminuo je u svom rodnom gradu u 2014. godini kad je imao težinu 394 kg. Na sljedećem mjestu je Robert Butler, koji je rođen 1972. te je preminuo 2015. Naime, riječ je o Amerikancu koji je 2006. godine imao čak 408 kg. Dok je najveću svoju težinu dosegao 2015. godine, kada je nažalost i preminuo. Jedan od zanimljivih podataka je svakako taj kada se trebao preseliti s jedne lokacije na druge, da jedini način je bio da koriste autodizelicu da ga premijeste u kontejner i s tim kontejnerom na novu lokaciju. Stvarno, nažalost, žalosna priča. Sljedeća osoba je Patrick Darren Duell. Rođen je 1962. a preminuo je 2016. godine. Naime, riječ je o Amerikancu poznat kao jedan od najtežih ljudi na svijetu. Najveću težinu je imao 486 kg. Čak je bio u dokumentarcu Half Ton Man, kao pola tone čovjek.
ali nažalost preminuo je 2016. godine. U nastavku ću reći nekoliko riječi o Robertu R. Hughes, koji je rođen 1926. godine, te je preminuo 1958. Bio je Amerikanac sa težinom od 486 kg, koji je i dan danas najteži čovjek na svijetu koji je mogao samostalno hodati bez ičije pomoći. Odnosno, drugim riječima, nije bio prikovan za krevet. U slobodno vrijeme je bio zabavljač i sporedni izvođač, te je gostovao na karnevalima i sajmovima. Miles Darden je rođen davne 1799. godine, te je preminuo 1857. Naime, riječ je o Amerikancu koji je postao poznat kao jedan od najvećih ljudi ikada u ljudskoj povijesti. Njegova ogromna veličina u smislu tjelesne težine i visine učinila ga jednim od najvećih ljudi koji su ikada živjeli. Službeno je potvrđen da je bio visok 229 cm, te je težio oko 490 kg, a moguće je čak i više.